Prije 12 su danas ovog mjesta krenuli s velikom željom, a danas se oko njihova vrata vijori zlatna medalja. Živolić i Brnić su u finalu, pogodivši 54 boče iz 61 izbačaja, svladali francuske predstavnike koji su pogodili boču manje, također iz 61 izbačaja. Živoliću je to prvi nastup na svjetskom prvenstvu. Nije bilo lako, pritisak je bio veliki. Imali smo dobre serije, prosjek od nekih 54. Svaka čast još jedan put da se zahvalim mojem kolegu Levu koji me je vukao i koji je odlično odradio sve serije. Iako su u jednom trenutku bili u zaostatku tri pogotka, slavlje na kraju nije izostalo. Na početku smo otvorili smo malo s promašajima, ali kroz dve minute smo se vratili u igru i na kraju smo mi držali cijelo vrijeme, znači sve u svojim rukama do kraja. Brnić je osvojio i broncu u brzinskom izbijanju. Istog je sjaja i medalja rakljanca Gorana Percena u disciplini bližanje. Prvi je igrač kojemu je to pošlo za rukom nakon Alena Guština 2005. godine. Moram priznat, malo ždrijeb me pomazi, ali opet trebalo je to sve iskoristiti. I tako da do bronce uz malo truda bilo je lako dojiti. A druga medalja, znači sa Marčeljom u paru, izmakla mi je za jednu boču. Trebalo je malo u završnici malo bolje stisnuti. Riječ je o jednom od najvećih uspjeha hrvatske bočarske reprezentacije. U konkurenciji od 31 reprezentacije naši su bočari dokazali da mogu parirati sa svjetskim bočarskim velesilama. Mi smo najmlađa reprezentacija na svijetu. Od 31 reprezentacije koja je bila, mi smo jedna od najmlađih. Mi smo faktički od lani predani počeli podmlađivati reprezentaciju i o tome smo uspjeli, nije se osjetio taj pad. Ja sam ponosan na njih. U sklopu svjetskog prvenstva održani su izbori za rukovodeće ljude FIBE. Pazinjan Aleksandar Anzur ponovno je izabran za dopredsjednika Svjetske federacije bočara. Denisu Peršiću dano je povjerenje u komisiji za akte i tehnički pravilnik, Draženu Kutici u natjecateljskoj komisiji, te Dinku Beakoviću kao članu izvršnog odbora FIBE. Mandat svima traje 4 godine.